Već 22. proljetni međunarodni bjelovarski sajam održat će se ovog vikenda na sajamskom prostoru u Gudovcu. Posjetitelji će tako i ove godine imati mogućnost kupiti ponajprije poljoprivrednu mehanizaciju. A očekivanja organizatora su kako će ovogodišnji sajam po mnogo čemu nadmašiti sve one prethodne. Tome u prilog ide porast broja izlagača na razini od 3%, te povećanje izložbene površine za 8%. Što se tiče samog sajma, on će obilovati sa, mislim, bogatim programom. Evo, zahvaljujem se ovom prilikom već jedanput i županiji i gradu na podršci uvezano u sve ove druge sajmove koje ćemo imati, predavanja, edukacije, jer smatramo da je to vrlo korisno kako našim poljoprivrednicima, tako i svim drugim gospodarstvenicima koji na ovakvim mjestima uvijek mogu dobiti neke nove informacije, smjernice kako bi napravili svoj posao. Zadovoljni su organizacijom proljetnog sajma i suvlasnici bjelovarskog sajma. Moram reći da govorimo o manifestaciji koja je ovog trenutka najveća do sada, kako površinom, tako i brojem izlagača. Međutim, ja ću naglasiti da je i najbogatija. Najbogatija sadržajima koji su uključeni u program, dakle, ovog sajma. Potim mislim na niz dešavanja koje će sigurno privući posjetitelji i one zainteresirane. Od EU fondova, što u suradnji sa Ministarstvom regionalnog razvoja radi grad Bjelovar, pa do niza drugih skupova. Očekujemo da ovaj vikend ovdje budu svi oni koji su vezani s poljoprivredu, dakle poljoprivrednici sami, oni koji nešto prodaju ili nešto kupuju. Naime, to je prodajni sajam i ja pozivam kao župan, neka dođu na sajam, neće biti razočarani. Grad Bjelovar, pa tako i Bjelovarsko-bilogorska županija, dosta zavisi i ovisi o poljoprivredi, o poljoprivrednim djelatnicima, našim, dakle, stočarima, farmerima i naravno da onda automatski i Bjelovarski sajam tu ima svoju određenu ulogu, da doista okuplja upravo te ljude ovdje, da oni imaju priliku i mogućnosti razmijeniti neka svoja iskustva, da mogu vidjeti sve ono što su trendovi, kažem, kako bi postali konkurentni i da na kraju krajeva sklope i neke određene poslove. Kao i prijašnjih godina, tako će se i ove u sklopu proljetnog sajma održati i popratna manifestacija Drvni svijet, prezentacija opreme za šumarstvo i drvne tehnologije. Velik dan za splitsko brodogradilište. Okončan je još jedan hvale vrijedan projekt. U brodograđevnoj industriji Split danas je obavljena isporuka opremljenih sekcija mega blokova za talijanskog naručitelja. Dakle, jedan posao koji je nama izuzetno značajan jer nam popunjava kapacitete, ali i nastavak je suradnje sa tom talijanskom grupacijom od 2014. Dakle, posao osim u zahtjevnosti značajan je i zbog toga što smo samostalno obavili ukrcaj. Dakle, naša tvrtka Brodosplit transportna sredstva svojim modularnim transporterima sama je ukrcala sekcije, dakle 4 opremljene sekcije na baržu i jedna sekcija bila teža od 900 tona, što je, dakle, definitivno najveći teret koji je neka kompanija samostalno izvela u Hrvatskoj. Kako bi dočarali veličinu i značaj određenog posla, količina rada izražena u radnim satima je poput izgradnje jednog domaćeg trajekta. 4 izgrađena bloka ukrcana su na baržu i bit će otegljena u brodogradilište iz grupacije gdje će se montirati na brod koji se gradi u suhom doku. Što se samog transporta tiče, tu ne bi trebalo biti problema. Rizik možda ovdje postoji sad radi vremenskih prilika, ali zato smo i čekali, to jest kapetan broda remorkera je morao čekati da se bura malo smiri i onda je donesena odluka da se može isploviti. Znači sad je sve na njima. Zbog da će biti gore djela? Pa bit će gore u ponedjeljak ujutro. Kada smo mi onda isto gore čekamo i onda radimo iskrcaj. Cjelokupni posao radimo mi, znači Brodosplit transport, to obavlja taj dio posla. Znači i ukrcaj ovdje i gore iskrcaj. Ovaj projekt nije jedini ovakav u Brodosplitu, već su neki novi u tijeku. Ovdje na navozu do nas se može vidjeti još jedan dio, odnosno sekcija. To je kobilica budućeg projekta, također za Fincantieri bit će duga 100 metara i njena isporuka, odnosno porinuća, će biti porinuta u more, će biti na jesen. Imamo ugovorena još 3 projekta, jedan je u rezanju, dakle u obradi lima i još 2 projekta su u pripremi. Dakle, suradnja sa Fincantierijem, dakle, se nastavlja, što je nas naravno, nama je važno, jer je to jedna od najvećih grupacija, brodograđevnih grupacija u svijetu. Izrada sekcija koje su danas isporučene za talijansku grupaciju trajala je oko 6 mjeseci, a u izradi su sudjelovali isključivo domaći stručnjaci u suradnji s talijanskim partnerima. Za...
S 11 glasova za i 4 glasa protiv, Gradsko vijeće Novske prihvatilo je zaključak o sklapanju sporazuma o suradnji na pripremi i izgradnji postrojenja za obradu odvojeno prikupljenog biootpada. Ili jednostavnijim rječnikom, Novljansko vijeće velikom većinom glasova prihvatilo da Novska i Zagreb zajedno krenu u pripremu dokumentacije koja bi trebala dovesti do izgradnje kompostane u Novskoj. Gdje Novska može dobiti investiciju vrijednu 50 milijuna eura, 40 novih radnih mjesta i staviti u funkciju našu poduzetničku zonu i Novsku definitivno staviti na energetsku kartu Hrvatske. I dok je gradonačelnik naveo što bi ta investicija sve značila za Novsku, rasprava je pokazala da vijećnici imaju različite razmišljanja o toj temi. Oporba je podijeljena. DLS tako traži prije izrade studije izvodljivosti projekta raspisivanje referenduma. Onda bi ja glasao isto zato da se građani odluče. Kako je moguće da 10 godina Zagreb nije htio kod svoje kuće na svome zemljištu? SDP pak ne odbacuje mogućnost da kasnije podrži tu investiciju. Ovaj trenutak u ime SDP-a, evo, mi ćemo biti protiv ovog sporazuma, a vidjet ćemo onda u nastavku što će biti dalje. Hrvatska stranka umirovljenika nije zauzela konačni stav oko toga. Ja sam osobno kao vijećnik zauzeo stav. I prihvatit ću ovaj zaključak današnji. Oni iz redova vladajućih investiciju pozdravljaju, navodeći kako treba znati da otpad nije smeće. Otpad neće postati smeće ako s njim postupamo odgovorno. Vi se ovdje sad prepucavate, svađate. Ja kao odgajatelj u dječjem vrtiću, znači dijete u dobi od 3 godine već uči što znači razvrstavanje i recikliranje otpada. Gradonačelnik Novske podsjetio je kako se samo postrojenje neće graditi dok o tome svoj sud ne daju sami građani Novske. Referendum ide onda kad budemo imali studiju izvodljivosti, kad vidimo koja je tehnologija, koji je točan broj radnih mjesta, koja su to radna mjesta, koji je trošak prijevoza, koja je mogućnost zarade, koliki će biti proračun tog postrojenja. E onda, drage moje Novljanke i Novljani, mi se referenduma i mišljenja naših sugrađana ne bojimo. A što o svemu kažu građani? Koliko sam čuo, a i sam mislim da je to upitno, da ljudi nisu za to jer se boje da će to imati negativne posljedice za atmosferu, za zrak, za mirise, tako da mislim da ne znam kako će to završiti. Bandić hoće sebi zlo, a vama da nametneš. Može on tam gradi? Jel može? Pa ne gradi tamo, ne tu. Kompostana bi se gradila u poduzetničkoj zoni Novska, a hoće li doći do njene izgradnje, svakako će na kraju odlučiti građani Novske, što je vidljivo iz plana kojim su predviđeni koraci do te investicije. Među 25 hrvatskih srednjih škola koje su imenovane regionalnim centrima kompetentnosti te među 6 škola koje postaju centar kompetentnosti za sektor elektrotehnike i računalstva je i Sisačka tehnička škola. Imenovani smo na 5 godina i samo imenovanje nam ostavlja sada mogućnost da se financiramo trenutno iz 2 programa. Jedan je iz konkurentnosti kohezija, drugi iz operativnih ljudskih potencijala. Ukupna vrijednost koja je dostupna iz oba programa je 80 milijuna kuna. Ta sredstva su namijenjena za infrastrukturu, za nove kurikulume, za programe cjeloživotnog učenja, za usavršavanje nastavnika, za intenzivnu suradnju s gospodarstvom, kako bi naši učenici stekli radne vještine, znači kako bi imali što više praktičnog rada, znači suradnju sa gospodarstvom u smislu da učenici idu na praksu u firme ponovo, što nije bio drug slučaj godinama, da naši profesori idu na usavršavanje u firme. Pred tehničkom školom, ali i Sisačko-moslavačkom županijom kao njenim osnivačem dug je put. Budući centar nalazit će se u prostoru bivše domobranske vojarne u Lađarskoj. Republika Hrvatska je dala na upravljanje Sisačko-moslavačkoj županiji navedenu zgradu koju Sisačko-moslavačka županija nastoji i misli koristiti za razvoj centara, kompetencija između ostalih i ovog centra. Sjednica je bila i prigoda za još jednu ocjenu stanja gospodarstva u županiji. Mogli bismo reći ipak se nešto kreće u pozitivnom smjeru, a to je da smo zadnje 3 godine imali stranih investicija negdje u visini
bliže 50 milijuna eura. Nadamo se da će sa podacima do kraja 2018. to biti oko 50 milijuna eura. A sjećate se dobro da smo govorili prijašnjih godina kako je naša županija, nažalost, imala odljev investicija u inozemstvo. Znači, jedini smo bili u državi koja je imala negativan saldo i to se sada bitno popravilo. No, jedan od trenutno najvećih problema u gospodarstvu Sisačko-moslavačke županije nedostatak je radne snage uz nepovoljnu kvalifikacijsku i dobnu strukturu nezaposlenih s obzirom na potrebe tržišta. Problemi su to prisutni ne samo u ovoj županiji, već i u državi. Predstavljen je program 11. po redu Hrvatskih dana male brodogradnje i sajma turističkih atrakcija. Promjena lokacije, malo raniji termin, otvaranje za izlaganje i stranim plovilima, doduše prilagođeni našem moru, našim ljudima, znači ništa spektakularno, nikakve jahte, samo brodovi koji na neki način naš čovjek ima u nekoj potrebi, bilo ribarenja ili provođenja ugodnog vremena na moru. Mi često se na neki način ističemo u javnosti kao sajam, međutim mi to nismo. Prvo zbog toga što je slobodan ulaz na ove manifestacije, s druge pak strane iz toga što mi želimo biti na neki način događaj koji stvara jedan doživljaj, događaj za cijelu obitelj, zato ima puno interakcija, puno zabavnih programa, ovaj dio koji se tiče sajma turističkih atrakcija to u tome mnogo doprinosi, ali jednako tako i brodograditelji, njihova plovila su stalna isplovljavanja, testovi, puno toga se dešava na samom moru. Dolazak ovakve manifestacije u grad Kaštela samo je još jedna potvrda kako se Kaštela kao destinacija sve više prepoznaju i razvijaju kako u nautičkom, tako i u turističkom smislu. Ovo je, mogu reći, jedna odlična stvar pred samu sezonu. Zadnjih nekoliko godina se pokazalo da je turizam u Kaštelima u jednom velikome porastu i nadam se da će se on tako i nastaviti. Odličan odaziv hrvatskih brodograditelja ni ove godine nije izostao, a još više raduje što su i strani brodograditelji, kojima je po prvi put omogućeno izlaganje, obiručke prihvatili tu mogućnost. Ja imam čast ove godine na ovogodišnjim danima Hrvatske male brodogradnje vama kao medijima najaviti 100 izlagača, dakle, koji su sa nama. Dakle, od toga je 38, dakle, proizvođača plovila. Većina je ponovo iz Republike Hrvatske i na tome inzistiramo, dakle, hrvatski mali brodograditelji su i dalje s nama, iako naravno ove godine smo na određeni način radi samih potreba tržišta i radi ukupne ponude same manifestacije omogućili, dakle, i drugim proizvođačima sa područja Europe da izlože svoja plovila. Hrvatski dani male brodogradnje i sajam turističkih atrakcija ove se godine u Marini Kaštela održavaju od 4. do 7. travnja. Dolaskom ljepšeg i toplijeg vremena, radnici VG Komunalca nastavili su s radovima na obnovi Vukomeričke ulice, koja već poprima konture nove i moderne prometnice. Radove koji su u punom jeku obišao je gradonačelnik Dražen Barišić. Izgradnja ove ulice značajna je za grad Veliku Goricu. Pratimo veliku izgradnju, najveće investicije, ovogodišnje investicije javnog novca, dakle govorimo o Hrvatskoj pošti, njihovom središnjem distributivnom centru koji se ovdje radi iza nas, iza mojih leđa, i ova Vukomerička ulica je zapravo žila kucavica za, prvenstveno za njih, međutim i za ove tvrtke koje su ovdje došle u Veliku Goricu kao što su Fagus, Milsing, Kaufland i Lidl. Jedan od najintenzivnijih dijelova u gospodarskom smislu osim Meridijana 16 je ovaj dio gdje se sada nalazimo i ova ulica će zapravo biti servisna ulica za njih, ali i ulica naravno za sve nas u Velikoj Gorici koji želimo skratiti put ili bolje i kvalitetnije proći iz kvarta u kvart. Vrijednost radova je 4 milijuna kuna, a oni uključuju 4000 metara kvadratnih novog asfalta, oko 1700 metara kvadratnih nove pješačko-biciklističke staze te modernu rasvjetu. Vidite da ona ima svoju prekrasnu širinu, stara povijest na Poljski put, nekada je pretvoren u široku ulicu i ona ima jedan prekrasan široki kolnik sa dva pješačko-biciklističke dvije staze u dužini od 450 metara sa novom LED rasvjetom. Dakle, ulica koja je u samoj izgradnji će imati svu infrastrukturu
negdje oko 4 miliona kuna je vrijednost izvođenja i naše komunalno poduzeće VG Komunalac je u potpunosti sam, dakle, izveo ovaj cijeli projekat. Napravljena je jedna vrlo pametna stvar u dogovoru naravno sa investitorom, to je da smo sami dio tampona napravili prije početka zime, tako da smo dobili odličnu zbijenost, tako da bi ova prometnica u biti trebala imati izrazitu kvalitetan sloj asfalta i ne bi trebala biti nikakvih problema sa njom u narednih, daj Bože, 20 godina. Prema riječima gradonačelnika Barišića, ovaj dio Velike Gorice dobiva svoje konture u ekonomskom smislu. Tijekom ljeta, kada se počne u potpunosti raditi pošta, će raditi u prvoj fazi 1200 ljudi će dolaziti, dakle, iz Zagreba na svoje radno mjesto. U drugoj fazi, koja odmah počinje u 10. mjesecu izgradnjom, nastavkom izgradnje upravne zgrade, dakle, još se očekuje nešto manje, ali sigurno oko 1000 ljudi. I zajedno sa svim ovim okolnim gospodarskim subjektima, ovdje par tisuća naših što sugrađana, ali uglavnom ljudi iz Zagreba i okolice će dolaziti na svoja radna mjesta, što nam je bio i cilj. Obnova prometnice postavljena je kao jedan od prioritetnih zadataka u gradu, a završetak radova predviđen je za početak svibnja. Grad u gradu bit će jedan od najvećih projekata u Zagrebu posljednjih nekoliko desetljeća koji će zasigurno promijeniti vizuru grada, ako se ostvari ono što najavljuje Milan Bandić. Što će se točno graditi, što će biti sa Zagrebačkim velesajmom i tko su investitori, samo su neka od pitanja na koja brojni traže odgovore. A o tom projektu oglasili su se iz Mosta. Most nezavisnih lista nikako nije protiv investicija i razvoja grada, dapače, ali ne na ovakav način kako to ponovno čini gradonačelnik Bandić. U ime stručne zajednice o temama izgradnje i natječaja grada Zagreba govorila je arhitektica i Mostova vijećnica mjesnog odbora Maksimirska naselja Sandra Bartulović. Ističe kako se ponavlja praksa prema kojoj vladajuća politika u sprezi sa kapitalom određuje razvoj grada bez suradnje sa strukom i javnošću. Kad se vidjelo u kojem smjeru kreće ovaj taj natječaj, struka je molila samo da se pridržavamo tri stvari, a to je da se pridržavamo generalnog urbanističkog plana za grad Zagreb i namjena površina, da se sačuva kulturna baština Zagrebačkog velesajma i da se vrše sve aktivnosti u skladu sa važećim zakonskim okvirima. No sve je to pogaženo, poručuje arhitektica. Potencijalni investitori su tvrtka Eagle Hills, grupacija iz Abu Dhabija koja stoji iza projekta Beograd na vodi. Ono što je sporno, ističu mnogi, je da je rok za iskazivanje interesa oko projekta teškog preko 500 milijuna eura bio svega 15 dana. Tvrtka za koju se vežu mnogi problemi i kontroverze u Beogradu, koji vodi tamo vrlo sličan projekt, a vidimo trenutno da je na snazi copy-paste ponašanja ovdje i u Zagrebu. Marko Sladoljev, Mostov saborski zastupnik, dotakao se i lošeg stanja Maksimirskog stadiona, kao jednog od primjera projekata u Zagrebu u koje je uloženo i previše novca, a koji nisu dobro izvedeni. Most je prozvao i oporbu da se više aktivira u gradskoj skupštini. Gdje je oporba i šta radi? No pitanje je što oporba može učiniti, osim upozoravati i tražiti odgovore, budući da su svi projekti zagrebačkog gradonačelnika, poput Sljemenske žičare i rekonstrukcije Remetinečkog rotora, dobili zeleno svjetlo u skupštini, a čini se kako je neupitna i podrška predsjednika vlade Andreja Plenkovića, gradonačelniku Bandiću i njegovim projektima. Studija je naručena u studenom, a završena je sredinom veljače. Svi rezultati su obrađeni na razini tri scenarija. Da se do 2040. provedu sve mjere i planovi, da se ne ostvari ni jedna mjera i scenarij u kojem se ostvaruje određeni broj mjera. U sva tri scenarija dva su temeljna zaključka. Smanjuje se broj stanovnika u Splitu i kronično nedostaje stanova. Zato što se sad stanovi koriste u Splitu, dakle, za 30% je povećan broj stanova koje se koriste za smještaj turista i ljudi ne žive prek ljeta u tim stanovima i uglavnom, koliko pokazatelji pokazuju,
se sele u druga mjesta gdje mogu živjeti cijele godine. Split gubi stanovnike. U periodu od 2011. do 2017. iselilo je čak 13.000 Splićana. Osnovna je projekcija da će se do 2040. taj trend nastaviti, pa će broj stanovnika sa 200 pasti na 135.000. Ljudi fertilne dobi nisu baš u Splitu i treba će neko vrijeme da se ljudi vrate i to ne može biti u kratkom razdoblju. Projekcije za urbanu aglomeraciju nešto su bolje, ne predviđaju pad, već stagnaciju, ali to s druge strane stvara dodatan pritisak na promet. Na otocima je nešto bolja demografska situacija, predviđa se rast stanovništva, što pak zahtjeva i bolju prometnu povezanost otoka i Splita. U Splitu nedostaje 300 stanova da bi se mlade obitelji vratile u grad, a budući da turizam rapidno raste, razvoju grada pristupiti treba studiozno. Planski zapravo razvoj našega područja, ne samo grada Splita, je jedini mogući izlaz. Planski sagledavati sve one scenarije koje su ispred nas. Uvijek sam govorio, moramo znati koji nam je cilj i gdje ćemo biti za 5, 10, 15 i 20 godina. Master plan je stoga jedini ispravan put za razvoj i napredak grada Splita i kao takav treba nadživjeti i gradonačelnika i gradsko vijeće i mandat, zaključio je Opara. To je do sada izostalo. I zbog toga se sada suočavamo sa brojkama koje nimalo nisu ugodne. Činjenica je da se stanovništvo i broj stanovnika, dakle, u gradu i aglomeraciji mijenja, da gradovi oko Splita zbog cijene stanova u gradu Splitu i zbog načina života u gradu Splitu u okolnim gradovima stanovništvo raste, u gradu Splitu pada. I ono će dalje padati ukoliko ne napravimo jedan značajni zaokret. Taj značajan zaokret, dodaje Opara, temelji se upravo na dva velika projekta, Kopilici i Istočnoj obali, koji uključuju i izgradnju POS-ovih stanova koji će se moći i davati u najam. Motiv ruže je u tradiciji rečice i ovome dijelu Pokupske doline najizraženiji bio na ručno izrađivanim narodnim nošnjama i našivima na jastučnicama, stolnjacima, te različitim ukrasnim tekstilnim predmetima. Rečička ruža opet se vratila u svoju rečičku kolijevku među djecu, snahe i muževe u organizaciji kulturno-umjetničkog društva koji su je crtali na kutijama, drvenim daskicama, pisanicama. Zapravo to je tradicionalna jedna radionica, znači svake godine za Cvjetnicu evo, ima izložba pisanica i izložba rukotvorina. Tako da djeca su danas, evo možete vidjeti, izrađivali pisanice s motivom rečičke ruže i ovako nekakvih starinskih cvjetića što smo našli na narodnim nošnjima i kao ukrase. Dok, evo, odrasle članice KUD-a radile su rukotvorine, dakle različite ukrasne kutije, isto sa motivom ruže i cvijeća. Kao cvijet ljepote, izražavanja poštovanja i ljubavi prema nekoj osobi, ukras orisan na narodnoj nošnji ili opisan u najljepšim bajkama i stihovima, rečička ruža u ovim krajevima je odvajkada. Rečička ruža zapravo dolazi od ove divlje ruže, da to tako kažemo, dakle, s kojim su ljudi bili okruženi dok su tu živjeli na selu. Zato ona se pojavljuje kao motiv na narodnim nošnjama. Evo, koristi je se i u KUD-u za svaku priliku što radimo. Također, djeca o tome uče i u školi, imaju i zadrugu gdje isto koriste motiv rečičke ruže. U Rečici ima tko nastaviti ovu tradiciju. To su najmlađi koji su ružu učili crtati na ovoj radionici i izrađivali pisanice. Prvo smo pripremili boje i kistove, pa smo zatim nacrtali figuru na jajetu, onda smo bojama različitim bojali, ispunjavali taj oblik. Tema je bila rečičke ruže, znači mi bi figura rečičke ruže nacrtali, onda i rečičkih ruža nacrtali i onda bi ih obojali. Kulturno-umjetničko društvo Rečica kroz svoju dugu povijest i na ovaj način baštinu Pokupskog kraja čini dostupnom svima. Svako kulturno-umjetničko društvo, pa tako i naše, radi na očuvanju baštine, očuvanju tradicije, tako upravo i na motivu rečičke ruže, ali i općenito zaštita narodnih običaja, plesa, pjesama, narodne nošnje, narodnog veza. Sve što je napravljeno na ovoj radionici moći će se vidjeti na tradicionalnoj izložbi rukotvorina i pisanica, što se posljednjih godina organizira u spomen na njezinog začetnika i zaljubljenika u etno blago, pokojnog Josipa Žunca Žutog.
Izložba će biti postavljena na Cvjetnicu i moći će se razgledati samo na taj dan.